Naše večerašnje referendumsko pitanje glasi: treba li starosno ograničiti predsjedničke kandidate? Možete odgovoriti sa da i ne. Gospodine Golubić, recite mi, dobro večer, vi ste napustili HDZ, tamo je bilo vjerojatno nekih sukoba, bili ste dopredsjednik na Trnju mladeži HDZ-a. Sukobili ste se sa politikom Ive Sanadera, pa me zanima zbog čega. Evo, to je bilo prije 2 godine, kao što ste sami rekli. Sukobio sam se sa politikom Ive Sanadera zbog razloga kojih je obećavao nekada na rivi, koji kasnije nisu ispunjeni, zbog toga što su na generali otišli u Haag, zbog toga što sve što je obećano nije napravljeno za ovu državu. Taj HDZ koji danas vi gledate nema nikakve veze s onim HDZ-om koji je bio 90. godina. Onaj HDZ koji ga je stvarao naš prvi predsjednik, dr. Franjo Tuđman, više ne postoji. Taj HDZ moramo izgraditi iz početka. Ako želimo krenuti takvim putem, mi danas moramo jednostavno promijeniti ovu političku situaciju. Danas i HDZ, i SDP, i sve političke stranke rade protiv ovog našeg naroda. Ako mi želimo nešto promijeniti, mi ih jednostavno moramo promijeniti sve sami. Samo da ispravim jednu stvar iz priloga, nije me nagovorio na ovu kampanju niko. Znači, jednostavno sam sam uzeo ovo u ruke i rekao ovo se mora napraviti. Jer jednostavno ako pogledate stanje u državi, onda mi je jasno da se nešto treba promijeniti. Recite mi, vi ste putovali dosta sa ljudima iz mladeži HDZ-a kao član, bili ste u Briselu, bili ste na raznim tim kongresima europskih mladih demokršćana, pučke stranke i tako dalje. Na koji način oni zapravo, kad smo se pripremali za prilog, govorili smo o tome da na neki način, nekim položajima i nekim drugim stvarima potkupljuju mlade ljude. Kako se to očituje? Evo samo da kažem, ne samo sam bio u kongresu, znači bio sam u Europskom parlamentu, vidio sam kako Europski parlament radi, vidio sam čime se oni bave i što oni nude našoj državi. Kada nakon 14 dana koje smo ukupno proveli u Europskom parlamentu nismo našli ni jednu stvar zbog čega bi Hrvatska trebala ući u Europsku uniju, tada smo se pitali pa dobro, što ovdje ne valja? Nama pričaju ovdje sve najbolje o Europskoj uniji, a zapravo nema ni jedne stvari zbog koje bi mi išli u Europsku uniju. Naš narod ne zna da u trenutku kad mi uđemo u Europsku uniju, mi ne možemo izaći ako se sve zemlje članice s tim ne slože. Mi ne možemo ući u Europsku uniju ako ne platimo ulaznu cijenu. To se ne priča nigdje u našem narodu. Mi ćemo se morati dodatno zadužiti. Kad uđemo unutra, cijene će se promijeniti, naše plaće će ostati iste, a cijene će rast gore. Recite mi, imate 25 godina, na doktorskom ste studiju na Filozofskom fakultetu, jedan od profesora vam je i Miroslav Tuđman. Zanima me kako se slažete s njim, on se isto namjerava kandidirati. Zar opet će biti tak 10-ak kandidata takozvane desnice i mislim, svak će skupiti po 1-2%. Kako namjeravate riješiti taj problem? Naš profesionalni odnos na fakultetu je sasvim nešto drugo od naše kandidature za predsjednika. Ali ja se toplo nadam da mi možemo ovoga puta napraviti izbore prije samih izbora. Ne znam koliko ste danas čitali u medijima, ali SDP je najavio istu stvar. Oni su sada uzeli našu ideju i objavili ju dan prije nego što smo mi uspjeli to napraviti. Na svu sreću, mi smo već mjesecima pričali o tome da će neki od naših kandidata zajedno nastupiti, da ćemo ići po županijama na izbore prije samih izbora. Tuđman, nažalost, je rekao da ne želi ići s nama. Tuđman je odlučio ići sam u kampanju. Još uvijek nismo uspjeli vjeriti da idemo na izbore prije izbora. Ali ja mislim da gospodin Kokić, koji je bio u mom prilogu, će isto se priključiti nama. U ovom trenutku pozvao Dobrislava Parogu, isto da nam se priključi, i ostalim desnim kandidatima. Da probamo napraviti jedan krug od 10 ili više ljudi koji će proći svoju 21 županiju, proći dijasporu, vidjeti koji od nas najbolje može nastupiti na predsjedničkim izborima i samo on da ide na te izbore. Recite mi, kako ćete skupiti 10.000 potpisa? To se uvijek postavlja pitanje kod kandidata. To u ovom trenutku stvarno nije nikakav problem. Na ovim lokalnim izborima mi smo skupili 3 puta više potpisa nego što je bilo dovoljno. Koliko je to? To je više od 1500 potpisa u samom Zagrebu. Mi po svim županijama imamo osnovane ogranke. Meni su u Čikagu zadnji put kad sam bio rekli sami, pa mi vam skupimo 10.000 potpisa bez problema. Ovdje ima 10.000 ljudi koji imaju hrvatsko državljanstvo, koji vam se mogu potpisati, a oni su čuli već što im imam za ponuditi i oni su rekli da me u potpunosti podržavaju. Meni malo čudno, ovako putujete po svijetu, idete u Čikagu, tamo vam počinje kampanja. Odakle novac za ta putovanja? Imate 25 godina. Je, ali ja sam i prije toga radio. Bio sam 2 godine u Europa Trade-u menadžer za ključne korisnike. Ja sam se bavio drugim stvarima, uvijek sam zarađivao za svoj život. Osim toga, uvijek postoji državotvorni Hrvata koji su spremni dati neke donacije i pomoći jednoj takvoj kampanji. Recite mi, kampanja je zamišljena na nekakav onako američki način, od vrata do vrata.
spominjali ste neke telefonske pozive, skupljat ćete, dakle, rekli ste i po $10 i na taj način pokušati skupiti iznos, govorili ste o visokim iznosima za kampanju. Ne samo $10, 10 kuna. Mi smo počeli sa domoljubnim večerima, večeri domoljubne glazbe. Danas, ako pogledate malo što se događa po Hrvatskoj, vidjet ćete da 50 ili 60% noćnih klubova pušta narodnu muziku sa istoka. Mi jednostavno možemo početi puštati domoljubnu glazbu, Thompsona, Škoju. Mi imamo svoje pjevače. Mi možemo naplaćivati cijenu od 10 kuna. S takvom cijenom mi možemo skupiti već donacije za predsjedničke izbore. Ja sada krećem 18.6. sa prvom takvom promidžbom, večer domoljubne glazbe u Mambo baru na Šalati, gdje očekujem barem nekoliko stotina ljudi. To vam je već nekoliko tisuća kuna za kampanju. Recite mi, da sad se malo udaljimo na onu bit stvari, kad ste se sukobili sa HDZ-om, kad ste otišli van, niste otišli sami. Dosta ljudi iz mladeži HDZ-a je zapravo, a to se skriva u medijima, napustilo HDZ u zadnjih godinu, 2 dana. Koji su ljudi koji su ostali u mladeži HDZ-a? Nije to samo bio sukob mladeži, to je bio sukob cijeloga HDZ-a između sebe. Svi oni HDZ-ovci koji su 89. godine osnivali tu stranku više nisu HDZ-ovi. To mi je poznato. Međutim, u posljednje 2 godine ipak je to nakon sabora na kojem je Sanader srušio Pašalića, pa me sad zanima, znači i nakon tog sabora... I nakon toga sabora još uvijek je ostalo ljudi u HDZ-u koji su 89. godine stali uz taj HDZ i vjerovali u njega, koji su se sukobljavali još godinama kasnije, koji su vjerovali da se godinama kasnije nešto može promijeniti. Nažalost, mi jednostavno to nismo uspjeli. I kada smo imali više ljudi da promijenimo nešto u HDZ-u, oni su jednostavno mogli direktivom sve nas isključiti van. Jer, nažalost, u ovoj državi ne postoji nijedan zakon koji regulira unutarstranačke izbore. Nema nijednog zakona... Postoje statuti stranaka. Da, ali niko se ne pridržava. Kako Sanader vlada HDZ-om? Samovoljno. Onako kako se njemu svidi. On ima potpuno vlast u toj stranci. I, nažalost, nitko ga ne može u tome spriječiti. Vi ste osjetili to na svojoj koži? Jesam. Ja sam osjetio to na svojoj koži, kao i mnogi drugi neki vijećnici gradskih odbora grada Zagreba su isto to osjetili na svojoj koži. Neki vijećnici gradske četvrti koji su isključeni zajedno sa mnom. Znači, više ljudi je u proteklih godinu, 2 isključeno iz HDZ-a na području Zagreba. Zbog čega se to skriva od javnosti? Zašto ti ljudi ne istupaju, po vašem mišljenju? Pa neki pokušavaju istupiti, ali nemaju gdje. Većina medija je danas u njihovoj vlasti, u vlasti ili SDP-a ili HDZ-a ili zajedno. Jer ljudi danas ne percipiraju na dobar način sve. Glas za HDZ i SDP je ista stvar. Danas su sve naše političke stranke koje imaju vlast ili na lokalnom ili na parlamentarnom nivou ista stvar. Oni svi surađuju zajedno, samo što to niko ne želi otvoreno reći. Mi ako želimo nešto promijeniti u hrvatskom narodu, mi ih jednostavno moramo sve promijeniti. A kako to možemo napraviti? Nas je naroda, malih ljudi, običnih ljudi, kako bi oni rekli, 90 i nešto posto. Njih koji vladaju možda par posto. Mi jednostavno moramo složno istupiti sa jednim jakim kandidatom na ovim predsjedničkim izborima